košarkaši Zrinskog ove su sezone ispisali povijest. Mostarska se momčad po prvi put okitila naslovom državnog prvaka BiH. Jedan od najzaslužnijih za uspjeh svakako je trener Hrvoje Vlašić. O sezoni za pamćenje, karijeri općenito, košarci i drugim zanimljivim temama govorit će u talk show Marija Vrankića Dobar, loš, zao. Četvrtak, 31. svibnja od 20 sati samo na našoj TV.